Poštovane kolege, kolegice, ključna riječ jutros voda, a nije samo pitka voda u pitanju, nego kako mi upravljamo u Hrvatskoj sa resursima, vodnim resursima. 40% svjetske populacije pati od manjka vode. Tisuće djece, većinom djece dnevno umire od zagađene vode i svi govorimo godinama da je voda strateški resurs. A kako postupamo po svojim resursima u Hrvatskoj vodenim? Čuli smo jutros već o koncesijama, znamo sad da je data Jamnica, izvor Jamnice do 2029. godine nizozemskoj tvrtci koji se crpi do onda po nekim ovim podacima 280 milijuna litara vode. Prodan također i izvor Cetine također je dat u koncesiju američkoj tvrtki za 50 godina. Čuli smo da Slovenija stavila je vodu pod državnom upravom. I kakve god jesu Slovenci i najbolji dio je pobjegao tamo '45. u Korušku, ali još imaju nekakvu nacionalnu svijest. A ovdje vidimo šta se događa i govorimo o vodama i strateškim resursima. 90% populacije Hrvatske je priključeno na vodovodnu mrežu. Ali manje od 30 minuta od Splita imate sela u Dalmaciji i gore u Zagori koji nemaju vodu. Žive kako su živjeli tamo prije 100 godina, gdje su nosili vodu na leđima od izvora. A 50% Hrvata je priključeno na kanalizaciju. To je viši zabrinjavajući podatak, jer znamo šta se događa na Jadranskoj obali kad se nelegalno prazne te septičke jame, kud to sve ide. Znamo kud to ide, u more. Šta radi Hrvatska voda sa novcem koji dobiva? Čuli smo da prije godinu dana najavu da za 35 projekata upravljanja vodama koji vrijede oko 1,7 milijardi eura, to su od Brana na Savi, od Račinovaca do Nove Gradiške. Ali sam prije godinu dana govorio da na Balkanskom poluotoku izgrađuju se stotine hidroelektrana i kakve će to posljedice imati na Hrvatsku, na okoliš i za cijelu regiju kad je u pitanju voda. Najveći problem, zabrinjavajući problem je gubitak 50% vode kroz zastarjeli sustav i zastarjelu mrežu. O tome se godinama govori, a šta je napravljeno po tom pitanju? Koliko danas vode gubimo? Rast na globalnoj razini će porast, evo sljedećih godina raste 2-3% svake godine od '80. Porast će biti 50% za opću ovu uporabu, a 400% za industriju. Gdje smo tu mi? Šta je sa Dalmacijom? Gdje je najviše problem sa vodom? Skupljanje kišnice, uporaba vode za druge stvari. Imate mjesta na zemlji gdje se voda filtrira 2 puta za poljoprivredu i za druge radnje. A gdje su tu kontrolni mehanizmi? Koliko ima ljudi priključeni nelegalno na vodovod? Imali smo jednog Krkana dole koji je na Mostaru zaustavio za cijelo selo i zaustavio opskrbu vodom. To znači imamo puno eksperta, danas će biti duži razgovor o upravljanju vodama, o zakonu, ali imamo puno eksperta, ja bih rekao da su oni kao seks terapeut koji zna sve ljubavne položaje, ali nikad nije imao curu, a u stvari ima gumenu lutku za ljubavnicu. To su ti stratezi salonski, bez kontrole i nadzora neće ništa biti od ovih upravljanja vodama kako treba.